U Mađarskoj je već 6 puta održan međunarodni kongres ljudi kojima je ovaj uređaj za fizikalnu terapiju krvnih žila olakšao život. Na 6. međunarodnom BMR kongresu bilo je prisutno 350 sudionika iz 21 zemlje. Vrlo smo radosni da su sudionici u 2 dana čuli najnovija istraživanja o djelovanju BMR-a. O uređajima se uvijek može čuti jedno zajedničko mišljenje. Ispravo nisam vjerovao da djeluje. Ono što me je uvjerilo bilo je moje vlastito iskustvo, koje rado dijelim s drugima. Uspoređujući znanstvena istraživanja s kliničkim iskustvom, može se jasno tvrditi da je terapijski sustav BMR jedinstven u svijetu u području fizikalne terapije krvnih žila. Na uređaju je u nazivu BMR veliko prepoznatljivo narančasto slovo M. U profesionalnom području BMR-a stručno znanje često ostaje u obitelji. Da, ona je moja kći. Ona je zainteresirana unutar obitelji i ona koristi uređaj. Te se nadam da će i znanstveni program privući njenu pažnju. Nalazimo se u znanstvenom programu BMR Istočna Europa na 6. međunarodnoj konferenciji o istraživanjima i fiziološkim djelovanjima BMR terapije u Budimpešti. Većina sudionika već poznaje i primjenjuje BMR terapiju. Moje raspoloženje je bolje, svakodnevne aktivnosti mogu bolje obavljati. Razmišljanje mi je jasnije, zdravlje je bolje. Redovito koristim BMR i kod kuće. Imam svoj uređaj i koristim ga već 3 godine. BMR terapija krvnih žila postoji već 15 godina, a u Mađarskoj je prisutna 12 godina. Terapija usklađuje kretnje kapilara koje hrane stanice, tako da se stimulira periodično pulsno kretanje stijenki kapilara. Time se podržava opskrba stanica hranjivim tvarima, kao i izbacivanje otpadnih tvari iz stanica. Danas su mnoge znanstvene discipline međusobno prožete. Kad smo počeli prije 15 godina, bilo je teško ući u stručne medicinske krugove. U većini slučajeva bili smo odbijeni. No, tijekom godina, uz publikacije sa znanstvenim rezultatima, sve češće su nas stručne medicinske udruge pozivale na kongrese. U međuvremenu smo počeli organizirati tematske kongrese poput ovoga gdje promatramo samo rezultate BMR terapije. U ovim BMR danima govorimo ne samo o školskoj medicini, već i o komplementarnoj medicini i drugim njegovateljskim granama i medicinskim postupcima. Naša terapija nije simptomatska. Ona poboljšava opskrbljenost hranjivim tvarima i uklanjanje otpadnih tvari i tako regulira funkcije s time povezanih regulatornih mehanizama, kao na primjer imunološki sustav. Pozitivno utječemo na ciljeno područje tako da funkcionira prirodno. Učinkovitost BMR uređaja za fizikalnu terapiju krvožilnog sustava potvrđuju 2 česta iskustva iz svakodnevice. Prvo iskustvo jest da onaj koji počne primjenjivati uređaj kod kuće u pravilu neće prestati. Drugo iskustvo jest da je područje primjene terapije vrlo raznoliko. Dopustite mi da vam ispričam jedan primjer. Ako je netko dijabetičar, ima ulkus i počinje se razvijati gangrena, on mora uzimati lijekova. No da bi lijekovi djelovali, trebaju doći u problematično područje. Ako kapilarna cirkulacija u problematičnom području više ne funkcionira, lijek ne može ondje doći. Dakle, prioritet je poboljšati kapilarnu cirkulaciju kako bi lijek mogao ondje djelovati. Ovo povezivanje terapije lijekovima i BMR fizikalne terapije krvnih žila je potpuno sinergija. Sudionici kongresa su uglavnom liječnici koji sami koriste BMR terapiju ili su savjetnici sa stručnim medicinskim iskustvom. U kući je to dodatna komplementarna terapija, stoga preporučujem kupnju uređaja, time si činite dobro. Možete se savjetovati sa mnom o tome koje programe možete koristiti, te ćemo nakon 1 do 2 mjeseca korištenja napraviti kontrolu, te vas molim povratne informacije o učinku. Naš moto nije, lijepo samo kupite uređaj i koristite ga, pa kako bude. Guten Tag, meine Damen und Herren. Ich komme immer wieder gern. Dr. Rainer Klopp je sveučilišni profesor, ravnatelj Instituta za mikrocirkulaciju u Berlinu, duhovni otac BMR-a, koji je razvio ovu modernu terapiju krvnih žila. Tajna metoda je da se periodično kretanje malih arteriola i malih venula približi idealnom stanju uz pomoć specijalno konfiguriranog signala.
Ovaj signal se stvara preko niskofrekventnog elektromagnetskog polja. Nachzuweisen. Medikamentozno ne možemo utjecati na krvne žile malog promjera. Samo uz pomoć BMR terapije možemo primijeniti fizikalno djelovanje na ove sužene kapilare. Promotrimo na primjer stres koji utječe na mnoge od nas. Kad je riječ o velikim krvnim žilama, oslobađaju se takozvani stres hormoni koji sužuju krvne žile, što može ometati dotok krvi ili čak dovesti do oštećenja tkiva. BMR terapijom krvnih žila uspješno djelujemo na kapilare, a to može kompenzirati suženje velikih krvnih žila. To je veliki rezultat. BMR terapija krvnih žila povećava prirodno pulsirajuće kretanje kapilara. Ona stimulira takozvanu vazomociju. To poboljšava cirkulaciju u cijelom organizmu, bilo da se bavimo sportom, bilo da nam je kretanje onemogućeno. Ja sam liječnica i to me također interesira. Orijentirana sam u tom smjeru. Bavim se sportom i važni su mi prirodni načini. To znači da našim pacijentima preporučujemo terapiju pokretom i prirodne procese. Kad čujem profesora koji na znanstvenoj podlozi utemeljeno dokazuje te stvari, sigurnija sam. Mislim da je približavanje prirodi važno, osobito u ovom medikamentozno orijentiranom svijetu. Mi liječnici znamo koliko često ti lijekovi usmjeravaju terapiju. BMR terapija krvnih žila se koristi u ordinacijama, medicinskim centrima i naravno kod kuće pod vodstvom obiteljskih liječnika ili komplementarnih zdravstvenih radnika. Ja nisam liječnica, bavim se duhovnom pozadinom bolesti, a BMR terapijom se bavim više od 9 godina. Za mene je BMR istinska ljubav jer imam jako puno iskustva. Ljudima možemo pomoći onda kad smo s klasičnom medicinom došli do kraja. Meni je vrlo važno i vrlo sam zahvalna za ta iskustva i za ljude koji mi se obraćaju za savjet. Mi smo ovdje ako je pomoć potrebna. Vratimo se sada doktorici koja je svojoj kćeri na kongresu objašnjavala funkciju BMR uređaja. Evo jednog podloška koji se koristi za tretman cijeloga tijela. Na centralnom uređaju se mogu birati programi. Za opći tretman tu su dvije važne i potrebne komponente. Za lokalno liječenje imamo takozvani šal aplikator ili aplikator u obliku diska kojim se mogu liječiti zglobovi i drugi lokalni dijelovi tijela. Prema međunarodnoj medicinskoj bazi podataka BMR je dokazana fizikalna terapija krvnih žila koja je podržana i inozemnim i mađarskim istraživanjima. Ako upišemo u tražilicu ime patentirane metode, pojavljuju se rezultati istraživanja provedenim pod strogim uvjetima. Terapija je 15 godina stara, ali usprkos toga mnogima stručnjacima nije poznata. Ova tehnologija je relativno nepoznata u inozemstvu. Mislim da u SAD-u nisu mnogi ljudi vidjeli ili čuli ime BMR, iako ja uređaj koristim već 3 godine. Profesionalno se bavim akupunkturom. Imam puno poznanika koji žele više informacija o metodi. Zanima ih s kojim novim iskustvima ću se vratiti s kongresa. U svijetu ima više milijuna korisnika. Negdje manje, negdje više. U Njemačkoj je više od 3000 liječnika koji rade u klinikama ili zdravstvenim ustanovama. Duhovni centar BMR-a je Njemačka, no snažne baze su Češka, Švicarska i Mađarska. U posljednjih 10 godina školovalo se nekoliko stotina BMR terapeuta među klasičnim liječnicima i komplementarnim zdravstvenim djelatnicima. Oni su pratili i najnoviji kongres. Uvodno predavanje se bavilo iznenađujućom temom. Moramo zajedno djelovati dalje, jer izgradnja BMR sustava samo je uspješna početna faza. Postigli smo napredne efekte s terapijom krvnih žila, a to je početak svega.
Danas je dio istraživanja usmjeren motrenju onoga što drugi čine pod našom zastavom. Prvi i drugi uređaj... Ne, to možemo zanemariti. Za usporedbu, tu je BEMER. Tu je i Teramagon. Onda je tu Magneter, tu je Impulser i onda Sentiplus. I uređaj imenom IMRS. Pitanje je kakav se terapijski efekt može dobiti iz tih uređaja. No najbolji rezultati Impulsera, Sentiplusa ili IMRS-a su daleko ispod rezultata koje daje BEMER. Moram reći da nije sasvim bez učinka to što čine, ali je jednostavno premalo. Ipak, dopustite mi dodati da ja nikad ne bih htio kupiti takve uređaje ni po cijeni od 2000 eura. Terapijski efekt je manji, stoga je i cijena niža. Rezultati naše terapije su značno bolji od drugih. Aber es ist zu wenig, um einen therapeutischen Effekt zu begründen. Nachahmer des heutigen Oni koji imitiraju BEMER sustav željeli su razviti signal koji ima isti učinak, ali im to nije uspjelo. Trebali bi prekršiti zaštitu patenta, jer BEMER je patentom zaštićen. To je vjerojatno stoga što mi nismo našli neki drugi način da postignemo isti efekt. Kao znanstvenik ne mogu sa sigurnošću isključiti da ne postoji koji drugi način, ali ga ja ne znam. Postoji puno ovakvih slučajeva, pogotovo u Mađarskoj. Također ima i puno uređaja koji stvaraju magnetsko polje. Ja mislim da je to zapravo doista počelo sa BEMER-om. Kako je financijski efekt kod BEMER-a dobar, mnogi su imali osjećaj da mogu uspjeti. Te su počeli proizvoditi magnetske uređaje bilo kakve vrste. Nažalost, imali smo mnogo iskustva u tom kontekstu tijekom proteklih 1,5 do 2 godine i prije svega kao povratne informacije od pacijenata koji su pokušali te terapijske sustave, no terapijski učinak je bio gotovo jednak nuli. Ovo je probudilo interes njemačkih stručnjaka i oni su ispitali uređaje koji su najpoznatiji u Mađarskoj i koji se najčešće koriste i prodaju kao uređaji koji stvaraju magnetsko polje. U praksi ima jako puno terapijskih uređaja koji se oglašavaju da stvaraju magnetno polje, no čiji je učinak jednak učinku biološke buke. To su vrlo uznemirujući rezultati. A s druge strane, ja također moram reći da smo pronašli mnoge slučajeve neetičnog ponašanja. Više puta smo dobili obavijesti da druge tvrtke koje se bave terapijom magnetnih polja koriste rezultate BEMER znanstvenih istraživanja. I mene su obavijestili da postoje takve tvrtke i dogodio se slučaj da je moje predavanje bilo prezentirano od strane neke druge tvrtke. Tako mogu sažeti da se BEMER terapija može razlikovati od svih ostalih uređaja, kao što je profesor naveo. Jedan vrlo važan dio našeg krvnog toka se odvija u kapilarama, arteriolama i venulama. Kao što je rečeno, zamjena hranjivih tvari, jačanje imunološkog sustava zbiva se u tom kretanju kroz kapilare, a taj učinak podržava BEMER, a to se ne može dokazati kod drugih uređaja. Egy olyan különleges hatást tudunk elérni, ami másik eszközöknél nem mutatható ki. Pravi BEMER postupak je stvarana dopuna terapije lijekovima. Želio bih istaknuti da se BEMER ne natječe niti s jednim lijekom. Lijekovi su svakako potrebni. Mi samo proširujemo prostor u kojem mogu djelovati. Mogu također reći da BEMER nije samostalna, već dopunjujuća terapija. Zanimljiva predavanja također su to potvrdila. Predsjednik i direktor BEMER International AG, otac i sin, sanjaju velike snove, usprkos otporu.
Svrha našeg istraživanja je, a i rukovodstvo BMR International Age nas je to zamolilo, da eksperimentalno provjerimo da li se lijekovi protiv raka i BMR terapija međusobno pojačavaju. Kao istraživači od početka smo se složili o znanstvenom stajalištu i to je postalo vrlo dobro malo istraživanje. Profesorica mikrobiologije iz Češke je mjerila učinke BMR terapije na životinjama koje su imale oslabljen imunitet, kao i na zdravim životinjama. Rezultati su je iznenadili. Istraživačka grupa je bila iznenađena kad je pregledala miševe sa oslabljenim imunitetom. Te eksperimentalne životinje se nisu mogle braniti od mikroba. Oni su bolje reagirali na BMR terapiju nego zdravi miševi. To može biti pozitivna poruka onima koji imaju problem s imunološkim sustavom. Iz predavanja liječnika, medicinskog trenera Liechtenstein matičnog društva, doznali smo da se izvrsno može kombinirati BMR terapija s drugim terapijama. Taj internist i sam koristi BMR. Najvažniji aspekt, najbolji argument koji me je uvjerio u efikasnost BMR terapije je moje vlastito iscjeljenje. Ja sam bio bolesnik s kroničnim bolovima više od 30 godina. Nisam htio operaciju, izbjegavao sam kirurški nož. Nažalost, imam tešku skoliozu i bolove u kuku. Zbog toga sam živio na lijekovima. Prije 2 godine počeo sam koristiti BMR terapiju. Danas uzimam tijekom cijele godine onoliko lijekova koliko bih prije potrošio u tjedan dana. Nisam se riješio svih lijekova, no doza je bitno smanjena i kroz to je moj život olakšan. Doktorica dermatolog je u svojem predavanju izvijestila da je s uređajem BMR liječila cijelu svoju obitelj. Tako i na primjer svoga supruga, koji je po zanimanju onkolog i kirurg i kojeg je ugrizao pas za ruku. No dobro, sad je to prekrasno i jedva se vidi ožiljak. No ruka mi je bila 5 tjedana imobilizirana i poslije toga je slijedilo 5 dugih mjeseci medicinske rehabilitacije da bih mogao koristiti ruku. No danas je funkcija ruke izvrsna. U stvari, moja žena se dulje bavi s BMR terapijom. Na temelju mikroskopskih slika kapilara vjerovao sam da BMR terapija može pomoći u poboljšanju mikrocirkulacije, pa prema tome može pomoći u liječenju, tako da mi nije trebalo posebno uvjeravati. Ako liječnici liječe jedno drugoga sa BMR uređajem, onda zaista ima nešto u tom procesu, zar ne? Ja sam liječnica dermatolog. Ovdje namjerno nisam odabrala slučajeve iz svoje prakse. A imam jako puno pacijenata kojima je BMR pomogao. Isto je iskustvo i mišljenje mojih poznanika i moje obitelji da mnogi slučajevi imaju rješenje na dohvat ruke. Vezano uz to, želim reći jedan moto. Kad je velika nevolja, kad smo već sve isprobali i ništa nije pomoglo, onda se treba sjetiti te BMR izvaditi iz ormara i koristiti. Predavač je vaskularni kirurg koji je svojim pacijentima uz BMR terapiju predložio i promjenu načina života za brže ozdravljenje. U mojoj praksi je dokazano. Hidratacija je vrlo važna. To znači tekućinu treba unositi cijeli dan. Količina tekućine se kod vaskularnih bolesnika izračuna prema težini. 1 litra na 25 kg tjelesne težine. To znači da pacijent sa 76 kg treba popiti 3 litre vode. To je vrlo važno. Prije i nakon BMR tretmana bolesnici su primili mineralnu vodu. Ne može biti da se organizmu ne da svježa voda. Na primjer, kod pacijenata koji ima klaudikaciju, te radi bolesti krvnih žila nakon nekoliko metara šepa, nakon BMR tretmana ide odmah šetati. On sjeda u auto da se odveze kući i tamo pije pivo i gleda televiziju. Terapijom se taj minimum uvijek povećava.
Liječnica neurolog je otkrila blagotvorno djelovanje BMR terapije u rehabilitaciji cerebrovaskularnih spazama. Svakako preporučujem uređaj pri rehabilitaciji moždanog udara. Već nekoliko dana nakon moždanog udara može se početi primjenjivati. No također i kad je moždani udar bio prije 18 godina, tad možemo pomoći da se olakšaju preostali simptomi. Rossz vaszkularizáltságú szövetnek egy jobb vaszkularizáltságot kell biztosítani. Kod neplodnosti je provedeno kliničko ispitivanje kod 400 pacijentica. Megfelelő arányba és normális. Azt gondolom, hogy azért is mozgatott meg. Ja mislim da je svako dirnut time što ja liječim žene. No, šalu na stranu. Postoji jedan zajednički nazivnik. To je protok krvi u tkivima i poboljšanje protoka koji nije specifično za ovu ili onu bolest ili neplodnost. Tako se klauzalno pristupa onoma što leži iza slike bolesti. Tako BMR terapija ima jednu efektivnu i dokazanu ulogu postepenog razvoja mikrocirkulacije. To je i dokazano osnovnim temeljima istraživanja o mikrocirkulaciji. Rohamos léptekben fejlődik. Nije samo terapija koja se dalje razvija, nego se i BMR obitelj sve više otvara zainteresiranima, koji postaju poslovni partneri nakon svojih iskustava. Prije nekoliko godina prvi put sam vidjela BMR, kad smo ga počeli koristiti u obitelji radi mog djeda. Djed je bolovao od teške krvožilne vazokonstrikcije, tako da je morao jednu nogu amputirati prije 5-6 godina. Tada se počelo pričati da mora amputirati i drugu nogu. No djed je rekao da bez nogu ne želi živjeti, te smo počeli tražiti druga rješenja. U to vrijeme je pronašla moja majka BMR. Uređaj smo iznajmili i djed ga je počeo koristiti. Nakon nekoliko dana bolovi su se smanjili i nastavili se smanjivati. Toplina se počela vraćati u njegovu nogu. Kako su tjedni prolazili, djed je počeo u terapiju vjerovati. Djed je rekao da je uređaj položio ispit i onda smo ga kupili. És ő azt mondta, hogy ő ragaszkodik ehhez a készülékhez, és ő ezt szeretné, és akkor mi megvásároltuk. Naomi ima 8 godina. Ona se rodila s 4-strukom kromosomskom anomalijom, koja je u ovoj zemlji vrlo rijetka. U ovoj zemlji ima je u 10-11 obitelji koje su međusobno povezane. Uz tu bolest su vezani oštećenje sluha i kroz to poremećaj govora, operacija srca, poremećaj spavanja. Kad smo počeli koristiti BMR, nakon 3-4 tjedna, naš život se dramatično promijenio na bolje. U Mađarskoj je izvršeno toliko mnogo istraživanja učinkovitosti BMR-a da se svake druge godine može organizirati međunarodni kongres za 300-400 učesnika. Pouka predavanja je da je efikasna upotreba BMR terapije prisutna u različitim stručnim, međusobno udaljenim područjima. BMR terapiju koristimo kao komplementarnu terapiju u liječenju problema s učenjem. Poboljšanje cirkulacije u mozgu i veći dovod kisika pojačanom cirkulacijom pozitivno utječe na sposobnost koncentracije, obradu informacija i memoriju. BMR terapija se preporučuje kod poremećaja u ponašanju kao i pri osteoporozi. Nije bilo teško kada sam s pacijentima dogovarao terapiju. Nećemo dati lijek, već ćemo isprobati jednu drugu metodu. Dakle, ne mora se uzimati novi medikament. Tegobe koštano-mišićnog sustava će se poboljšati. Može se dogoditi smanjenje lijekova koje koriste za druge bolesti. Osnažuje se imunološki sustav. Nema nuspojava i nema praktičnih kontraindikacija. Obratite pažnju na sljedeće slike. Usporedimo ih. Ova je od petka, a sljedeća je od subote. Ja mislim da se vidi razlika od 10 godina. Terapija se pokazala korisnom u uklanjanju dermatoloških tegoba, kao i pri kirurškoj rehabilitaciji. Ovdje vidimo razvoj bojnosti prema stupnjevima ovisno o osnovnoj bolesti. Crveno polje pokazuje smanjenje boli, vidi se da skalu označavamo od 1 do 10.
Bolesnici nerado označavaju ekstremne vrijednosti, 10 i 1, ali vrijednost se približava dvojci i to je vrlo pozitivno. Ovdje vidite rezultate nakon 4 tretmana. Ja također nakon botulin toksina koristim BMR, jer je djelovanje dulje, pacijenti su mirniji, tolerancija boli je bolja i nema oteklina. BMR terapija se koristi za cijelo tijelo, no isto tako i lokalno, prije i nakon zahvata. BMR terapija je uspješna u potpori estetske kirurgije, te također u rehabilitaciji koštano-mišićnog sustava i kao potporna terapija nakon operacija krvnih žila. Trenutno je bolesnik bez simptoma i mislim da je to jako pozitivna stvar. Kad sam pacijenta kontaktirao u vezi dokumentacije za ovo predavanje i upitao ga kako je, on je odgovorio: jasno da sam vrlo dobro. On je sebi već kupio BMR uređaj, jer je sam iskusio povoljno djelovanje. Ovdje slušate o fizičkom uređaju koji rješava probleme onih pacijenata koje ne mogu riješiti klasični liječnici i prateći personal, gdje klasični tretman ne dovodi do poboljšanja, već dolazi do pogoršanja, jer je cirkulacija krvi smanjena u kritičnom području. Ako počnemo nekoga sistemski liječiti, znamo da će ljekovita supstanca najmanje biti u kritičnom području. No ako liječenje započnemo u kritičnom području, ako smanjimo periferni otpor i tada počnemo tretman cijeloga tijela, tada se postiže ravnoteža i sve se odbija bolje. To su samo neki primjeri koliko se različitih istraživanja vrši u zemlji i u inozemstvu. Konferencija je pokazala da su rezultati uvjerljivi. Dr. Zacko Anna-Maria. Dr. Zacko Anna-Maria. Predsjednik BMR International AG je u zaključku istaknuo: dokumentarni rad cijenjenih predavača, stručni nivo predavanja, smislena rasprava i interes slušača. Usko sam povezan s mađarskim zastupnicima. Na početku sam prirodno pomogao da BMR terapija uđe u Mađarsku. Drago mi je da smo tijekom nekoliko godina prošli zajednički silan i veličanstven razvoj. Bez da pretjerujem ljubaznošću, uvjeren sam da su Mađari jedan silan i zanimljiv narod. Ima mnogo poznanika u Mađarskoj koji su visoko kvalificirani i vrlo inteligentni. Imaju zdravu znatiželju i rado eksperimentiraju. Mislim da to zajedno daje ishod koji smo danas doživjeli i to držim izvrsnim. Pitao sam organizatore znanstvene konferencije o planovima za budućnost BMR uređaja. Mislim da ovo što vam želim reći sigurno nije realistično. Ono što ja želim je da kroničnim bolesnicima koji nisu u dobrom materijalnom stanju zdravstveno osiguranje plati barem jedan dio cijene uređaja. Onima kojima je to stvarno potrebno, to bi bilo najbolje. Sjetio sam se, mene bi radovalo da za 10 godina većina obitelji ima po jedan BMR uređaj. Pored tretiranja oboljelih povećava se uloga BMR-a u prevenciji. Svakome je važno da zadrži radno mjesto, da osigura blagostanje obitelji, a zato je važno očuvanje zdravlja. Tu BMR terapija ima uspješni udio uz sjajne znanstvene rezultate. Danke.